Drage device, dobrodošli. Ovako, narednih nedelju dana za vas, dragi moji, će biti dobra. Znači, naredna nedelja za vas, drage device, je jako dobra zato što vas nešto pokreće na akciju, dobijate novu inspiraciju, motivisani ste da raznorazne projekte započnete, završite, da unesete promene koje su onako neophodne da se unesu ili koje, eto, jednostavno vi želite da isprobate nešto novo, čisto da vidite kako će to ići. Znači, ova nedelja je ono kao nedelja za eksperimente, ali ne ono nasumične, već jednostavno osjećate neki unutrašnji polet koji će vas nagnati da nešto oko sebe ulepšate, doterate, možda i same sebe, nešto u svom fizičkom izgledu, ali pre svega u vašoj nekoj okolini. Dakle, prostor u kome živite je ovako pod nekim uticajem vaše inspiracije i te poletne snage koja je sada oko vas. Dobit ćete i raznorazne ovako neke vesti, neki slučajni susreti mogu da se dogode ili namerni čak susreti, ali kažem, dobit ćete baš neke interesantne vesti, neki povod za radost. Neko će vam pričati o nekim lepim stvarima ili ćete slušati, sami znači izabrati da slušate neku, ne znam, muziku koja vas pokreće, koja vas čini sretnim, gledati ono što vas čini sretnim, dakle nećete se posvećivati nekim pretretnim, niti razmišljanjima, niti brigama, niti ništa. Znači daćete sebi ove nedelje bukvalno dopuštenje da budete sretni, radosni i poletni u najvećoj mogućoj meri. I to je jako dobro. Da. Jel ćete transformisati nešto ove nedelje? Transformisat ćete nešto bukvalno učinit ćete nešto lepo za sebe sa tom nekom transformacijom koju ćete vi odraditi. I kao što rekoh, to moj prvi utisak je da je to nešto kao uređujete neki vaš životni prostor ili vas nešto, znači lično menjate frizuru ili način odevanja ili kupite sebi neku sitnicu koja vam onako baš lepo stoji pa se osjećate dobro i tako dalje. Ovdje je nešto onako na manjem nekom obimu, ipak je ovo neko nedeljno otvaranje, ali kažem, baš ćete biti nekako sretniji, zadovoljniji i poletniji. A sad malo specifično neka polja da vidim. Ovde, kao što rekoh, vi uživate u nekim stvarima i to stvarima koje imate možda već duže neko vremeno. Sada ste ili najzad skupili dovoljno novca da kupite nešto što ste želeli, za šta ste štedeli i skupljali taj neki novac, pa ste vrlo sretni i radosni zbog toga. Ili se jednostavno dobro osjećate ovih dana na samom svom poslu. Možda vas obraduje neka finansijska nagrada ili neka povoljnost koju imate preko svog posla. To može da bude čak i indirektno, totalno nekima od vas, znači možda neki kolega od vas, ne znam, prodaje nešto ili vam da neku informaciju koja vas obraduje. Spremni ste za nove početke i kažem, ovdje se vi pokrećete, bukvalno ove nedelje vi se budite, drage moje device, na svim životnim nekim poljima, jer jednostavno radost je ovdje neminovna, teče kroz vas, kažem, bilo kroz jednu informaciju, bilo kroz onako malo neki širi uticaj na više životnih polja, sa više sitnih nekih i krupnih, onako lepših dešavanja. Mnogi od vas će primiti dobre vesti vezano za vašu porodicu, znači nekog člana vaše porodice sada može da zadesi neka sreća, da mu se nešto pokrene, da započne neki projekat, da najzad ostvari nešto i to će vas same činiti radosnim i sretnim, bit ćete onako ponosni i sretni što učestvujete, možda ste vi doprineli uspehu te osobe. Tako da, ljubav kao ljubav, ovako, ako ste sami tražite partnera, ovdje ne vidim baš da ćete ga možda pronaći. Ovdje mislim da ste vi više sad otvoreni za stupanje u te neke nove veze. Možda ste bili sami neko vrijeme duže, ali niste bili raspoloženi toliko da se baš otvorite i da stupate u neke nove relacije. Sada ste spremni da pružite šansu nekim ljudima oko vas koji su zainteresovani za vas. Makar samo preko društvenih mreža, na primjer, vidimo kao znači bilo koja vrsta da je forma komunikacije i tako dalje. Sad ste spremni da sebe stavite, da pokažete sebe da biste privukli neku interesantnu osobu. Dakle, sebi dajete neko dopuštenje koje vas čini sretnim. Ili dajete sebi dopuštenje da budete sretni. Da, pa ste onako spremni za novi početak. Jer ta transformacija već nečeg postojećeg je ovde prisutna. Znači, otpuštate nešto što je bila neka velika kočnica ranije. Neke relacije koje su, da kažem, bile stavljene na probu ili koje su se pokazale kroz vreme kao stabilne. Sada se na neki način pokazuju kao vrlo korisne na nekom praktičnom nivou. Dakle, to je možda izlazak sa prijateljima u koje imate poverenja, pa vas eto oni odvedu ili pokažu vam neko lepo mesto, prijetno, pa se lepo provedete, na primer. Znači, ovde je ta neka konekcija koja se dokazala kroz vreme sada onako vrlo bitna i značajna i sad je izvor neke radosti za vas. Tako da, eto, toliko o tome, dragi moje device. Hvala vam što ste odgledali ovaj video. Čujemo se sledeće nedelje.